Pozdrav i dobrodošli nazad. Prošlo je nešto više od 6 mjeseci od kako sam najavio velike promjene na kući, ali iskreno prošlo je mnogo više nego što sam očekivao. Inače, ovi radovi su trebali biti završeni krajem decembra 2024. godine, takav je bio dogovor. Međutim, nalazimo se u 5. mjesecu 2025. godine i otprilike je prošlo nekih 6 mjeseci od tog nekog dogovora. Kako ja nisam mogao tu nešto puno da pomognem oko tih radova i nisam mogao da utičem na tog samog dešavanja oko tih radova, ja sam u međuvremenu započeo još jedan novi projekat, a to je uređenje potkrovlja i to ste mogli da pratite zadnja 4 mjeseca. Ali kako to nije tema današnjeg videa, ja ću danas iskoristiti vrijeme da vam pokažem šta je to urađeno u zadnjih 6 mjeseci. Idemo se provozati do kuće i tamo nastavljam video. Inače, to sam već spominjao, ja živim na svega 300 metara od kuće, tako da smo brzo na adresi. Bravo, kako je? Sada ćemo ući u kuću da vidimo šta je to sve urađeno. I naravno krenut ćemo od prizemlja. Tu nisu bile neke velike promjene i neki veliki radovi, a ovo je prizemlje. Ako se sjećate ko je pratio video, tu je nekada bio zid koji je dijelio dvije prostorije i to sam srušio. A ovdje gore je bila rupa, to jest otvor čitavom dužinom, jer je i gore isto bio zid. Šta se ovdje radilo? Ovdje u prizemlje su izlivene dvije stope, tu desno i ovdje na lijevoj strani. I urađeno su dva stuba. Povezani su stari ovi tanki stubovi koji su nekada to sve držali i salivena je između greda. To je sve što je urađeno ovdje u prizemlju. A sada ćemo prijeći gore na sprat da vidimo šta je gore rađeno. Ovo je za neke moje radove koje ću sada krenuti poslije ovog videa nekada radim. Idemo na sprat. Ovdje gore na spratu su se već desile neke malo veće promjene. Sada ću vam pokazati. Za sve one koji su pratili ovaj serijal sa kućom, ako se sjećaju, ova kuća nije imala plafon. A sada ga ima.
Ovdje gore je bila trstika, to jest bile su poprečne grede drvene, pa daska, trstika i malter. To je sve pokidano i sada je urađena ploča. Naravno, da bi se sve to uradilo, dole su nastavljena 2 stuba, ovdje isto nekada bio zid koji je također srušen. Bio je i dimnjak, to je sve srušeno. Sada imamo stubove, gredu i stubove. Ovaj zid i onaj dole crvena cigla, to je također ojačano sa stubovima novim. Ovaj i ovaj tu i povezano je sve sa gredom. Već sam vam nešto objašnjavao da će ovaj dio ovdje da bude dnevni boravak, trpezarija i kuhinja zajedno, a ovdje ću raditi kupatilo. Tu je bio nekad zid, srušio sam ga i zato sam kupio dole ciglu, pa ću da ozidam novi zidić tu. E sad, to nisu sve promjene što su se desile, ima još naravno, i to je ono što sam najviše i čekao. Sada idemo još jedan sprat gore. Ovdje nekada nisu bile stepenice za sprat. Idemo vidjeti šta se gore nalazi. I ovdje imamo sada jedno neizgrađeno potkrovlje. Čist, prazan prostor, samo treba dobra ideja kako ga urediti. Naravno, ja već imam neki plan šta da radim, ali o tome ćemo kasnije. E sad, ovdje imamo jedan mali otvor. Sada ćemo vidjeti zašto je to tako. I to da vam pokažem. Ovdje je urađen balkon zajedno sa pločom. Kad se radila ploča, ovaj dio je prošteman ispod i u komadu je urađen i balkon. Ja ću kasnije ovdje da prosječem, to jest prvo moram da zazidam taj dole dio, a onda ću da prosječem izlaz na taj balkon. Naravno, mnogi će reći da za ovaj posao nije bilo potrebno 6 mjeseci da se sve ovo uradi i ja ću se složiti sa njima. Ovo se moglo uraditi mnogo brže, ali i sami znate kako je danas sa majstorima. Ja dok sam radio, to je nešto išlo, uglavnom bi bilo rušenje, ali eto, došao sam u tu fazu da nešto nisam mogao uraditi sam, pa sam morao da angažujem određenu ekipu i tu su krenuli problemi. Vjerovatno ću snimiti još jedan video vezano za izgradnju ove ploče, stepenica i ostaloga, jer sam u startu snimao te radove, međutim kasnije sam se i ja iznervirao, pa sam nešto i nisam snimao, nešto i jesam, slabije sam i dolazio, nisam ni znao kada će oni biti tu, kada ne, a ja sam se naravno pozabavio potkrovljem na drugoj adresi, tako da nisam mogao biti ovdje i tamo, ali reći ću vam samo ove stepenice da one su rađene 2 puta, znači ovo je bilo urađeno i morali su srušiti i ponovo uraditi jer je došlo do greške. Vas ću zamoliti da zapratite kanal, lajkujete ovaj video i da ga podijelite sa prijateljima. A mi se vidimo u nekom od narednih videa. Da vam sad kažem da li ću snimati kuću ili potkrovlje, još ne znam, ali trudit ću se
da povremeno radim i ovdje. Sad trenutno mi je prioritet da završim to potkrulje koje sam započeo. Sve to imate na mom kanalu, imate playlistu, pa ko nije stigao da pogleda, nek pregleda. Pozdrav i vidimo se. Ćao!